se zahvaljujem gospodinu Županu što nam je omogućio da radimo ponovno, jer smo već bile u tom jednom projektu faza 1 i sad smo u projektu broj 2. Sretne smo što radimo ponovno, skrbimo svako vaše gospođa i gospodina, zavisi kod koga. Radimo svašta, mislim svašta, što je njima potrebno. Odvezemo ih kod liječnika, što je njima najpotrebnije, jer stari su nemoćni, donesemo im lijekove, namirnice, higijena. Evo, to je to što se tiče na projektu što mi radimo. Zašto ste zaključili faza 2? Znači da faza 1 bila dobra? Da. Svaka ta sila je dobra i onda ste nam još omogućili da smo se iskolovali. Imali smo kao za njegovatelju. Mi smo, naša grupa iz Navrača, išli smo sve za njegovateljice. I bilo nam je super. Išli smo i na praksi, odradili sve, je bilo ok, nema nikakvih pritužbi, nema što se tiče toga. Evo, zahvaljujem gospođi Babec. Današnji ugovor o nabavi kućanskih i higijenskih osnovnih potrepština potpisuje i predsjednik